Privlaka. Najbliža Vinkovcima je Privlaka. U okolici sadašnjeg naselja, u blizini Bosuta, pronađeni su tragovi života ljudi iz neolita, a na lokalitetu Gole njive ostaci iz avaroslavenskog razdoblja iz 7. i 8. stoljeća. Tragovi ratnih razaranja iz minulog domovinskog rata vidljivi su diljem Slavonije i zapadnog dijela Srijema. Stradavali su ljudi, naselja, ali i mostovi, poput ovog porušenog mosta na Bosutu kod Privlake.